Ukoliko niste stigli obaviti sjetvu u vrtu tokom aprila, nema panike jer većinu povrtnih kultura i cvijeća možete posijati i u maju. A ono na što trebate pripaziti je pojava većeg broja štetnika. Zemlja je topla i dovoljno vlažna i siju se mnoge toploljubive kulture, a ovo je mjesec sadnje presadnica povrća na otvorenom. Poljoprivreda je proizvodnja pod vedrim nebom, a vremenski uslovi su i ove godine to dokazali. Visoke temperature, pa mraz i suša, samo su dio problema ovog proljeća. Međutim, sada je vrijeme za pozitivu i nadajmo se da će ovaj mjesec donijeti bolje uslove, jer s njim nam stiže toplije vrijeme, ali i veći broj radova u vrtu. Maj je mjesec u kome konačno možemo odahnuti. Pred nama su dani sa stabilnim vremenskim prilikama. Opasnost od mraza je sve manja, a biljke intenzivno rastu i razvijaju se. Ipak treba uzeti u obzir zadnju mogućnost pojave mraza koja je u našim krajevima oko 19. maja, ali sve se može očekivati u ova nepredvidiva vremena. Tako da za svaki slučaj imajte pri ruci agril platno i budite spremni da u vrtu zapalite neku vatru koja će sa dimom da smanji eventualne štete od mraza. Zemlja je topla, dovoljno vlažna, a temperatura zraka u prosjeku ne pada ispod 10 stepeni Celzijusa. Idealni su uslovi za sjetvu toploljubivih kultura direktno u zemlju. Također, sada na otvorenom sadimo presadnice ranog bilja. Prazne gredice se prekopavaju i na njih se dodaje stajsko gnojivo ili kompost. Kompost iz stajnjak je najbolje dodati pri jesenskoj obradi tla, ali također ga možete dodati i neposredno prije sadnje, no tada je potrebno napraviti nešto dublje kanale te prekriti ga tankim slojem zemlje. Na taj način ni biljka ni sjemen neće doći u izravni kontakt. A poštujući plodored u tako pripremljene gredice, izravno možete sijati salatu, mrkvu, peršin, ciklu, blitvu, rotkvicu, korabu, krastavce, tikvice, dinje, lubenice, bundeve, grah mahunar i zrnaš, bamiju i kukuruz šećerac. To su samo neke od kultura koje imaju idealne uslove za nicanje i rast. Zemlja je dovoljno vlažna i topla za sjetvu graha i mahuna. Na tržištu je veliki izbor sorti različite dužine vegetacije. Njihovom kombinacijom i sukcesivnom sjetvom svakih 10 do 15 dana možete mahune brati do kasne jeseni. Pravi je termin i za krastavce, dinje, lubenice, kikiriki, tikvice i tikve na otvorenom. Ako ste propustili kraj aprila za sjetvu ovih povrtnica ili ako nisu nikle, sada je optimalno vrijeme. Zbog povoljnih uslova niču već nakon 6 do 12 dana. A ukoliko sjemenke namočite u vodi tokom noći, klijanje i nicanje će biti još brže. Nemojte ih sijati previše gusto ili ćete poslije morati obaviti prorjeđivanje mladih biljaka, ali za svaki slučaj možete staviti po 2 sjemenke kako bi bili sigurni u uspješno nicanje. Tu drugu možete kasnije ili iščupati ili presaditi na neko drugo mjesto. Ovisno o vremenskim uslovima možemo sijati i grašak, no treba imati na umu da on nije ljubitelj suše i vrućine, a onom ranije posijanom možete osigurati potpornje za rast kako ne bi previše polegnuo. U maju se mogu saditi i začinske biljke. Mrkvu, peršin, celer i pastrnjak također možemo posijati. Potrebno je obratiti pažnju da ne dođe do isušivanja površinskog sloja zemljišta. Mrkva, peršin i celer često neće nići jer se sa zemljom isušuje i aktivirana klica. Sada je vrijeme i za sjetvu kasnih kupusnjača koje ćemo saditi u junu, razno cvijeće, ukrasne, ljekovite i začinske biljke.
No, maj je mjesec sadnje presadnica paprike, ljute paprike, patliđana, naravno paradajza, krastavaca i drugih povrtnica na otvorenom. Sadnja na stalno mjesto je izuzetan stres za mlade biljke. Na nama je da ga što više smanjimo. Zato prije nego ih iznesemo iz zaštićenog prostora u kojem smo ih uzgajali, potrebno ih je kaliti. Šta to znači? Treba ih priviknuti na vanjske uslove. Naglo iznošenje tih biljaka dovelo bi do pojave ožegotina od sunca, čak i do propadanja nepripremljenih biljaka. O toj temi imate poseban video, kako postepeno biljku priviknuti za boravak na otvorenom. Prilikom sadnje dolazi do oštećenja korijenja mladih biljaka koje vadimo iz sjetvenih posuda. Zbog toga trebamo imati presadnice sa što razvijenijim korijenom, zdrave i snažne. Neki uzgajivači prakticiraju da mlade presadnice pikiraju direktno na stalno mjesto. Tako dobivaju biljke koje razvijaju korijen odmah u tlu jer ih se ne presađuje 2 puta. Sve to zavisi od klimatskih uslova i uslova u tlu koji su u vašem vrtu. Tu se ostvaruje svojevrsna financijska ušteda jer nema troškova za pikiranje u posudice, ali morate imati na umu da ovakve biljke se prvo moraju dobro ukorijeniti i zato nešto kasnije stupaju u rod. Na otvorenom naravno prvo sadimo paradajz, a onda 10-tak dana kasnije paprike i patliđan, jer je paradajz ipak nešto otporniji. Večer prije presađivanja potrebno je presadnice dobro zaliti kako bi ih iz posude izvukli sa grumenom supstrata uz minimalno oštećenje korijenja. Naravno, najbolje je sadnju obaviti neposredno pred kišu kada je vrijeme tmurno i oblačno. Kada je dan sunčan i suh, bolje je sve radove obaviti u poslijepodnevnim i večernjim satima. Izbjegavajte sadnju po vjetrovitom vremenu, posebno ako je riječ o vjetru koji isušuje. Biljke će stradati zbog povećanog isparavanja. Nakon što ste ih posadili, presadnice dobro zalijte, a uvijek je dobro i da u iskopanu rupu koju ste pripremili nalijete određenu količinu vode kako bi ona što dublje prodrla i kako bi je presadnica što duže imala za korištenje. Prilikom prvog zalijevanja možete u vodu dodati i neku prihranu poput one od koprive ili kvasca. A s obzirom da ima dosta novih gledatelja na kanalu, opet ću reći da o receptima takve prihrane imate posebne videe, kako se prave i kako se koriste. Tu je i video o prirodnom hormonu za ožiljavanje. A naravno, tu su i vodotopiva NPK hranjiva, o čemu smo također dosta govorili. Naime, fosfor je taj koji je bitan za dobar korijen i pomaže biljci u daljem razvoju jer on pomaže prenošenju svih ostalih hranjiva kroz biljku. Omjer pri prvom zalijevanju NPK hranjiva trebao bi biti 10-40-10, to jest da je udio fosfora najveći. Kao što sam rekla, u slučaju da postoji opasnost od hladnoće, a posadili ste biljke na otvorenom, zaštitite ih agrotekstilom. Naravno, kako niče sve u vrtu, tako niču i korovi. Zato je tek iznikle biljke potrebno na vrijeme osloboditi od korova kako im ne bi uzimao hranjiva, zagušio ih te im onemogućio rast. U maju se bere mladi luk, rotkvice, salata, mladi grašak, bob i špinat, ali naravno sve ovisi o tome kada ste ih posijali, a dozrijevaju i prvi plodovi jagoda i trešanja. Ljekovito bilje se također bere u maju, pa ne zaboravite na koprivu koja vam može poslužiti i kao odlično gnojivo u vrtu, majčinu dušicu, matičnjak, trputac, ali i bazgu od koje se radi fini domaći sok. A sada malo o problemima, jer čim postane toplije javljaju se brojni štetnici, ali i korisni kukci poput bubamara, pčela i bumbara. Na velikom broju biljaka javljaju se lisne uši, a s njima se hrane bubamare, pa ih okupite u svom vrtu.
Vodite računa i o tome da se u maju javlja prva generacija krompirovih zlatica koje treba na vrijeme skupiti i uništiti. A što prije suzbijete prvu generaciju, manju ćete najezdu imati kasnije. Problem naravno kao i uvijek stvaraju i puževi, pogotovo kada je riječ o vlažnim uslovima, pa ih na vrijeme treba sakupiti i maknuti iz vrta. O štetočinama i njihovom suzbijanju postoje već videi na našem kanalu, ali kako se i mi susrećemo s tim problemima, tako ćemo vam prikazivati naše načine borbe protiv štetnika i naravno u narednim danima objaviti video i na tu temu. Dvogodišnje cvijeće poput mačuhica, potočnica polako završavaju svoj životni ciklus i postupno ih možemo zamijeniti jednogodišnjim biljkama, odnosno ljetnicama koje će vrt krasiti sve do jeseni. To su primjerice begonija, dalija, kadifice, vinke, vodenike, neven, prkos i slični. Na početku maja još možete posaditi dalije, gladiole te ostalo osjetljivo lukovičasto cvijeće koje će cvjetati ljeti. Mi smo svo ovo cvijeće posadili po cijelom vrtu, postavili svojevrsnu živu ogradu koja će privlačiti korisne kukce, a odbijati štetnike. Već je na veliko u prodaji sezonsko cvijeće koje je najbolje presađivati na otvoreno kada prođe opasnost od mraza. Kod kupnje presadnica cvijeća gledajte da imaju zdrav korijen, da su lijepe boje i da im je otvoren barem jedan cvijet ili da mu se vide pupovi. Kada ste sigurni da neće biti više mraza, na otvoreno možete iznijeti fikuse, limune, kaktuse i slične biljke koje u loncima preko ljeta držite vani. Nemojte ih odmah izlagati jakom suncu da ih ne oprži. Naša bašta se polako slaže i za sada zeleni, ali uskoro će tu biti puno plodova koje ćemo sa zadovoljstvom obrađivati i naravno brati, te uživati u blagodatima našeg grada. Isto želimo i vama.